Spomen područje Barutana u Bjelovaru danas je bilo mjesto sjećanja i pijeteta prema žrtvama. Prije točno 30 godina hrvatski su vojnici pokušali ući u prostor skladišnih rezervi JNA, a zahvaljujući herojskim naporima izbjegnuta je najveća katastrofa. Život je tada izgubilo 11 naših branitelja. Uglavnom su to bili mladići koji su živjeli u krugu Barutane. Branili su svoje kuće. Rat nije bio njihov izbor. I odajem u počest 11-orici mladića koji su se te 1991. godine hrabro i odlučno suprotstavili daleko od nadmoćnijem protivniku, a čiji životi su bili početak otpora agresije na području Bjelovara. Danas, tri desetljeća poslije, područje koje se nazivalo Bjelovarskom Hirošimom u potpunosti je uređeno u znak sjećanja i kao simbolični podsjetnik na veliki doprinos Bjelovara i svih njegovih građana i vojnika u Domovinskom ratu. Grad Bjelovar poslao je danas jasnu poruku: žrtve branitelja u obrani domovine ne smijemo zaboraviti. Spomen područje Barutana prostor je gdje se ginulo, gdje se prije 30 godina oslobodio naš grad i stvarala suvremena i neovisna Hrvatska. Upravo zato smatram da nema boljeg mjesta za obilježavanje dana grada. Sve počelo komemoracijom i polaganjem vijenaca u sjećanje na poginule i nestale hrvatske branitelje. Počast su između ostalih odali i predstavnici vlade na čelu s premijerom Andrejom Plenkovićem. Sa sjećanjem na prošlost, Bjelovar danas gleda daleko u budućnost, gradi iz vlastitih i europskih blagajni, gradi, obnavlja, zapošljava i planira svoju budućnost. Gradi se gotovo na svakom koraku, mnoga gradilišta su otvorena, dokaz toma su dakle i brojne asfaltirane, rekonstruirane ceste, pješačke staze, a mnoge radove upravo u ovom trenutku i završavamo. Posebice se to odnosi na projekt aglomeracije, rekonstrukcije vodovoda i kanalizacije. Samo projekt aglomeracije koji će trajno riješiti komunalnu infrastrukturu za 18 bjelovarskih ulica vrijedan je više od 250 milijuna kuna. Na svečanoj sjednici gradskog vijeća prvi čovjek grada istaknuo je tek neke od velikih projekata za koje su zadnjih godina povukli značajna sredstva iz europskih fondova. Bjelovar je već nekoliko godina među 10% najuspješnijih gradova po povlačenju sredstava iz europskih fondova. Obnovili su sve dječje vrtiće i većinu škola, uložili više od 20 milijuna kuna u obnovu Doma kulture, a kapitalni projekt bit će i brza cesta. Da nije više obećanje, već projekt u tijeku, potvrdio je i premijer Plenković. Do kraja mandata naše vlade bit će gotova konačno ta brza cesta koja će spojiti Farkaševac i Bjelovar. S time će praktički grad Bjelovar biti integriran sa Zagrebom, jer to zaista onda je lakoća i gospodarskog i prometnog povezivanja, ujedno veće konkurentnosti bjelovarskog gospodarstva, ali ćemo tu cestu koja vrijedi 400 milijuna kuna nastaviti do Virovitice, dakle ulaganja sve skupa 2 milijarde kuna. Nastavak ulaganja u sektor gospodarstva bit će veliki projekt nove poslovne zone Veliko Korenovo. Uz pomoć Vlade Republike Hrvatske nedavno smo dobili od vlade poklon od 80 hektara državnog zemljišta u Velikom Korenovu, koje planiramo u idućih godinu dana opremiti potpunom infrastrukturom kako bi postala jedna od najatraktivnijih i najvećih zona u ovom kontinentalnom dijelu Hrvatske. Da planiraju naprijed govori cijeli niz danas predstavljenih projekata. Jedan će biti posebno važan i za razvoj turizma, grade se naime Terme Bjelovar. Projekt je upravo u završnoj fazi, vjerujem da ćemo kroz mjesec do mjesec i pol dana imati i građevinsku dozvolu. Dakle, projekt vrijedan 250 milijuna kuna za koji smatramo da je najkvalitetniji u ovom trenutku i da za njega postoji omotnica u sklopu nacionalnog plana oporavka vrijedna 900 milijuna kuna pri Ministarstvu turizma. Najveći grad bez prireza proslavio je danas dvije velike obljetnice, punih 30 godina od oslobođenja grada te 25 godina od proglašenja 29. rujna danom grada Bjelovara. Da gledaju u budućnost, potvrdili su danas i s podatkom da već sada imaju 500 milijuna kuna spremnih novih razvojnih projekata. Sa svečane sjednice gradonačelnik Hrebak je poručio: imamo predispozicije da budemo vodeći grad u regiji, za Bjelovar najbolje vrijeme te dolazi.